Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Gledate emisiju Misao svijete. Moja današnja gošća je Marija Milinović, članica vijeća i koordinatorica dramske sekcije Hrvatskoga nadzemlja. Ja vam želim lijep pozdrav i dobrodošli. Hvala, dobar dan. Evo možda na samom početku ja ću reći nekoliko riječi, čiste informacije o samoj temi. Hrvatsko nadzemlje dobro nam je svima poznato u Splitu, gdje je postalo sinonim za zabavu, druženje i evangelizaciju. Mladi iz hrvatskog nadzemlja okupljaju veliki broj ljudi na svojim susretima, te sa zanimljivim gostima obrađuju bitne teme iz vjerničkog života. Na samom početku, kako je nastala ideja o osnivanju Hrvatskog nadzemlja i što je mlade inspiriralo da pokrenu ovakav projekt? Pa još 2010. godine su se okupila trojica mladića koji su shvatili da u gradu Splitu nema duhovnog sadržaja za mlade nakon krizme, dakle nakon sakramenta potvrde, i onda su oni htjeli donijeti nešto novo, nešto svježe, da bi se mladi mogli okupljati i živjeti svoju vjeru. Kako u to vrijeme, dakle 2010. godine, u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini bilo aktualno hrvatsko podzemlje, oni su htjeli napraviti kao suprotnost tome, pa je nastalo Hrvatsko nadzemlje. I eto, nadzemlje će sad napuniti u ožujku 14 godina djelovanja. Eto, baš lijepo. Možete li nam opisati kakva iskustva mladi obično imaju na susretima Hrvatskog nadzemlja i kako ti susreti doprinose njihovom duhovnom životu? Pa dakle, evo, na našim susretima bude oko 500 do 600 mladih. Mi, nažalost, nemamo izravne informacije kako to na njih djeluje, ali vidimo da su na našim društvenim mrežama jako aktualni, da nas prate, da dolaze i čujemo, mi sami vidimo na sebi kao pomak u našem duhovnom životu i u vjeri, tako da vjerujemo da i kod njih djeluje na isti način. Da, lijepa cifra, rekli ste 500... Do 600 mladih, tako je. Da. Se okupi. Da, to je samo, znači, u Splitu i okolici, a čujemo danas preko društvenih mreža prate i u drugim dijelovima Hrvatske. Kako birate teme koje će biti obrađivane na susretima i koje su to ključne teme koje su do sada bile najzanimljivije i najkorisnije za mlade? Pa dakle, gledamo da je to nešto aktualno, nešto što mlade zanima, nešto o čemu se ne priča dovoljno. I onda gledamo to progovoriti sa nekog vjerskog aspekta. Uglavnom, što najviše muči mlade su, naravno, pitanje čistoće. Zatim, ovako razono da kako pomiriti ovo što mlade danas zanima, znači izlasci i zabava sa vjerskim životom. Zatim imali smo sad temu doniranja organa, što je dosta ljudima bilo nejasno, enigma da li je to uopće prihvaćeno od strane crkve. Zatim međuljudski odnosi, naši grijesi, oholost, srditost, bilo šta je to što mlade ljude općenito zanima. Da, jako interesantno, evo što ste rekli, pomiriti čistoću, predbračnu čistoću i s druge strane ovaj stil života, suvremeni stil života i sve ono s čim su mladi okruženi, uspijevate li u tome? Pa mislimo da jesmo. To jest, prvo polazimo od toga da bi to trebalo promijeniti nas same, jer je bitno da evangelizator bude evangeliziran. Tako da mi nastojimo prvo to živjeti i da to drugi prepoznaju na nama. Tako da kod nas vidimo plodove i kroz 200 nadzemljaša koje je već prošlo kroz nadzemlje, tako da mislimo da uspijevamo i kod drugih ljudi koji nas gledaju. Ako ne do kraja, bar ih uspijemo zaintrigirati za to da oni kasnije još više o tome istražuju i saznaju i da vide da li to njima odgovara, taj stil života. Na neki način mogu slobodno reći da se radi o tome da vi nastojite duboko upoznati sami sebe. Tako je, istina. Eto ga. I pronaći zapravo istinu u tome sve. Tako je, da. Koji su najveći izazovi s kojima se suočavate pri vođenju Hrvatskog nadzemlja? Kako se s njima nosite? Pa evo, neki najveći izazov s tim da smo mi zajednica mladih studenata, učenika radničke mladeži. Neki naš najveći problem je ta financijska podrška, jer je to sve na volonterskoj razini i često nam nedostaje sredstava za sve to što bi mi željeli, pa ajmo reći da nam je to neki najveći izazov, ali eto, uspijemo se nekako isfinancirati i to na kraju ispadne super. Da. Kako privlačite i angažirate mlade ljude da se uključe u aktivnost Hrvatskog nadzemlja i da postanu redoviti posjetitelji vaših susreta?
Pa dakle, srž svega je naš susret gdje mi pokušavamo biti što, kako bi rekla, i zanimljiviji, poučni sa zanimljivim predavačima i temama kako bi ih privukli, a nakon toga, znači na društvenim mrežama smo dosta aktivni gdje potičemo ljude da nam se jave ako imaju bilo kakva pitanja ili nedoumice. Uvijek smo otvoreni za bilo kakvu suradnju, za gostovanja. Često nas zovu, dakle, u Sinju, Bosnu i Hercegovinu, u Solin, bilo gdje, da gostujemo i tako se još više približimo mladima i upoznamo ih s onim što mi jesmo. Kako mladi reagiraju kada dođete njima, rekli ste, u Sinju, Bosnu i Hercegovinu i tako dalje, kakve su reakcije, kakva je interakcija? Pa tu bih rekla da tu osjetimo najviše plodove, jer to obično budu neke manje grupe gdje oni odmah nakon tog gostovanja nama mogu prići, s nama razgovarati, vidimo da su jako zainteresirani. Obično tek kad dođemo budu ovako malo uspavani, ne znaju što ih očekuje, ili im se ne daje, su prisiljeni biti tu od strane župnika ili nekog, i onda kasnije vidimo da ne žele da odemo, dakle, od njih, žele razgovarati s nama, pitaju nas šta smo mi, pitaju nas za naš osobni život, kako smo mi osjetili Boga u njemu, i to vidimo da su ono tad baš probuđeni. Da, znači lijepe emocije, tako lijepa je, iskustva. Gdje vam je možda bilo najljepše, evo kad smo se već dovezali? Pa evo, svugdje nas stvarno super ugoste, ali ne mogu da ne spomenem gostovanje u Frankfurtu u 10. mjesecu. To je bilo prvo, dakle, van granica lijepe naše i Bosne i Hercegovine. Tamo su nas baš ono velikodušno ugostili. Bili smo 3 dana s njima i osjetilo se ono kao da smo donijeli dašak domovine. Njima gore bili su baš oduševljeni s nama. Aha, i nama je to baš bilo predivno. To vas je taklo. Tako je, da. Vidjeti ljude koji gore baš, dakle, izvan granica svoje zemlje, gdje su, ajmo reći, sami otuđeni na neki način, žive našu vjeru, željni su vjere i željni su svoje domovine, i to je definitivno bilo jedno predivno iskustvo. Da, kad već to govorite, koliko je zapravo, evo kad ste vidjeli to kao mlade osobe, koliko je zapravo značajan taj vjerski moment. Koliko je u tom trenutku vjera tim ljudima koji ste rekli da su mladi, otuđeni, koji su daleko od domovine, koliko im zapravo tu vjera znači? Tako što ste je prepoznali? Pa vidjela bi da je vjera ono što njih drži gore. Vjera je ono što njih okuplja. Dakle, oni imaju gore svoju zajednicu gdje se vidi da tu su nekako najviše osjećaju da su svoji i da pripadaju. Dakle, tu nađu neki svoj spas u toj otuđenom svijetu, vam reći. Nađu odgovore na pitanja. Tako je, da. Upravo u tom pravcu je i moje iduće pitanje, a to je, nadate li se da će hrvatsko nadzemlje doprinijeti širenju vjere i duhovnom rastu mladih u Splitu, i ne samo u Splitu, nego i šire? Tako je, pa to je naš prvi zadatak i to je ono čemu mi težimo. Dakle, mi iz mjeseca u mjesec stvaramo nove stvari nadajući se da će one nekoga taknuti. Mi nikad ne znamo izravnu reakciju, ali se nadamo, dakle, da će ono imati velike plodove u budućnosti. Rekli ste stvaramo nove stvari. Možete li nešto konkretizirati da znam? Dakle, stvar je što mi svaki mjesec snimamo nove filmove, nove skečeve. Dakle, mi svaki mjesec krećemo iz nule, dakle, od početka, što je dosta zanimljivo. Tako da i stalno tu mora biti neka nova kreativnost, neke nove ideje, što je nekad teško, ali ima nas evo 43 u zajednici i onda uspijevamo. Znači, jer svaki mjesec je druga tema i moramo stvarati novi sadržaj. Što je sad ovaj mjesec aktualno, ako vas mogu pitati? Pa evo, drugi mjesec je uvijek rezerviran za nešto malo opuštenije. To obično bude neka srcolovka ili nešto, ali pošto smo ove godine u korizmi tijekom drugog mjeseca, imat ćemo svjedočanstvo Alana Hržice o Božjoj ljubavi u njegovom životu, kako se ona u njegovom životu očitovala. A onda nam slijede još zanimljivije teme. Dakle, u 3. mjesecu ćemo govoriti o samoubojstvu, gdje će predavač biti do Ivan Terze. Dakle, jedna tema o kojoj se ne priča dovoljno, pa idemo malo progovoriti s duhovnog aspekta o tome.
Nakon toga se još zanimljive teme gdje ćemo imati Don Damira Leskovara u 4. mjesecu koji će pričati o bludnosti, dakle o čistoći opet, i tu će biti naziv Seks na eks tog susreta, ovako malo da privuče mlade. A dobro, u svakom slučaju mislim da upravo s ovim načinom razmišljanja pokazujete kako nemate tabua i kako ste otvoreni, otvoreni prema svim temama, a biti otvoren prema svim temama je zapravo prije svega prihvatiti sebe, voljeti sebe i onda iz te ljubavi prema sebi samome, prema Bogu u kojemu se nalazite, možete otvoreno i nesputano govoriti o svim aspektima života. Kakva podrška dolazi od lokalne zajednice i naravno prije svega crkvenih institucija u vašem radu? Pa rekla bih da imamo podršku, dakle mi smo dio ureda, znači pastorala za mlade, tako da s njihove strane imamo podršku, od strane biskupije također, često se i s njima nalazimo, zovemo dakle biskupe i povjerenike na naše susrete koji se rado odazovu uvijek kad su mogućnosti, tako da bih rekla da imamo podršku. Aha, znači imate institucionalnu podršku, ali pretpostavljam kad vam dođu ti ljudi da imate i jednu moralnu satisfakciju, jednu duhovnu podršku. Pa tako je, da, definitivno. Mislim, lijepo je kad vidimo da imamo podršku s njihove strane, dakle, kad nam se odazovu na susrete, to nam puno znači. Koliko za, to sam vas točno htio pitati, koliko vama mladima to znači da imate jedan autoritet u vidu biskupa i tako dalje koji će doći, koji će vas podržati? Pa puno znači, jer to nekako daje, a moraš znači, kvaliteti našeg grada. Onda znamo da je to prihvaćeno i da su i oni jednim dijelom ponosni na nas, da nije da mi sami srljamo u nešto nepoznato, nego imamo njih kao temelj, tako da nam to puno znači. Možete li nam reći nešto više o vašem pristupu evangelizaciji i kako ga prilagođavate potrebama i interesima mladih? Mislite, mom osobnom ili zajednicu? Pa idemo onda i kroz zajednicu, a i kroz vaše osobno. Pa evo, dakle, nadzemlje je... Kao, ne znam da sam to već rekla, imamo kao 6 sekcija. Jedna od najbitnijih, bi ja rekla, je molitvena sekcija koja je zadužena za naš duhovni rast. Dakle, mi često imamo duhovne obnove, jer, kao što sam rekla, evangelizator mora biti evangeliziran. Tako da se mi često i privatno sastajemo, zajedno molimo i devetnice i krunice i tako, znači, na našim duhovnim obnovama najviše osjetimo taj neki rast. Znači, kroz molitvu. Naravno, ona je osnova svega. Kada govorimo o molitvi, mnogo se o molitvi govori u našem društvu, pogotovo i poglavito u posljednje vrijeme, nekima, ajmo to tako reći, smetaju molitvene grupe koje se pojavljaju po našim gradovima i tako dalje. Ja osobno smatram da nema ništa loše u molitvi. Ma gdje god se ona događala, mislim da nigdje molitva nije izazvala ni sukob, ni rat, ni bilo što loše. Ne znam kako je zapravo vaše mišljenje danas o molitvi i o ulozi molitve u svakodnevnom životu, kako pojedinca, tako i zajednice. Pa mi smo baš u 5. mjesecu imali susret na temu molitve, Budi volja tvoja, predavač je bio fra Nikola Jurišić i on je baš progovorio o raznim načinima molitve i progovorio je dakle i o moliteljima na trgu gdje je rekao... Već na trgovima. Tako je, na samo... trgovima, da. Pardon. Što je on htio reći, ja se slažem s njim da svaki ima svoj način molitve i ne treba nikoga u tome sputavati i kao što ste vi rekli, molitva nije sama po sebi loša, ne bi trebala nikome smetati. Dakle, ima raznih načina molitve, moja osobna najbolja je znači razgovor s Bogom i definitivno da je ona nešto što treba biti poticaj svakog dana i što bi ljude trebalo voditi kroz dan i kroz njihov život. Da, u svakom slučaju molitva kao nešto pozitivno, kako za pojedinca, opet vraćamo tako se, tako i za zajednicu. Kako se osjećate što je hrvatsko nazemlje postalo sinonim za smijeh i okupljanje u Splitu i kako to utječe na vaš rad? Pa to je jedno od naših osnova. Dakle, hrvatsko nazemlje je zamišljeno da bude humoristično i specifično baš po tome, da približimo Bogu tu, da približimo zapravo mladima činjenicu da je Bog radostan Bog. Da on nije Bog samo nekih pravila i nekih normi koje treba slijediti, nekih ograničenja, nego da on poziva na radost, na radosno srce i na smijeh. I to je ono što mi stalno pokušavamo mladima, a i
drugim uzrastima približiti i mislim da u tome uspjevamo. Znači, mladi upravo vole tu jednu opuštenu atmosferu. Tako je, da. Koja zapravo kod vas postoji. Kakvi su vaši planovi, ciljevi za budućnost hrvatskog nazemlja i kako se nadate da će se oni razvijati i rasti u narednim godinama? Pa evo, mi se nadamo da će hrvatsko nadzemlje, kako je sad krenilo, uzrasnom, znači rasnom putanjom, tako i nastaviti. Imamo, znači sad spremamo do kraja godine, imamo, kako bih rekla, planirane sve susrete i teme i predavače, što je sve dogovoreno. A za sljedeću godinu imamo samo neki okvirni obrazac kako bi htjeli da to izgleda, ali ne možemo toliko u budućnost planirati jer uvijek nam dođe nešto novo, neka nova gostovanja što nas poremeti ili neke nove teme koje vidimo da mlade zanimaju, a mi ih nismo planirali. Tako da ne razmišljamo nešto puno u budućnost, ali se samo nadamo i vjerujemo da će trajati bar još ovoliko godina, ako ne i duže, da će noći nove generacije koji će jednakim žarom goriti za ovo što mi sad radimo. Kada govorite predavači i njihove teme koje one odrađuju i obrađuju, nisu strogo religiozne. Koliko vidim, ima tu i tema koje su izrazito društvene, izrazito izlaze iz možda nekakvog najstrožeg religioznog okvira, iako se naravno uvijek vraćaju na religiju. Koje su teme, recimo, koje biste možda izdvojili, a koje su, uz ovo što ste već do sad izdvojili, a koje su bile baš tako poučne, opće jednog društvenog karaktera? Pa evo, na primjer, doniranje organa koje smo imali u 10. mjesecu, to je bilo nešto što mi sami nismo ni planirali obraditi, jer kao što ste rekli, više nekog svjetovnog karaktera i o tome se ne priča dovoljno, dakle nije dovoljno ukorijenjeno u ljudsku svijest. Međutim, onda smo baš dobili upit s njihove strane, sa strane KBC-a Split, da ljudi nisu upoznati koliko je doniranje organa bitno i sa vjerske strane. I onda smo eto odlučili malo progovoriti o tome. Tako da ne bježimo od svjetovnih tema, dapače želimo pričati o njima i kroz njih provući religiju, jer religija je svugdje prisutna, pa tako i u svjetovnim temama. Koliko je zapravo u tim gostovanjima i tim predavanjima, koliko su prisutne i teme koje su nacionalnog karaktera? Njegujete li te teme? Kako mislite? Koje? Pa u svakom slučaju, recimo, pitanja jezika, pitanja identiteta nacionalnog i tako dalje, povijesti. Naravno, nadzemlje je obrađivalo i te teme nekad u prošlosti. Sad, evo, malo smo, ajmo reći, u pauzi s njima, ali hvala vam za ideju, pa ćemo možda u budućnosti ponovno. Biće interesantno za mlade ljude, jer mladi, naravno, vole slušati lijepe i kvalitetne priče, odnosno predavanja vezano za hrvatsku, poglavito za hrvatsku povijest. Ona nam je itekako bogata i trebamo je uvijek ponavljati da je ne bi zaboravili. Sve veći broj organiziranih koncerata duhovne glazbe, dvorane su pune, dokazuje li to da su ljudi itekako posvećeni duhovnom rastu? Pa rekla bi da baš se osjeti neki polet i meni je drago što mi možemo tome pridonijeti, jer mi dakle te koncerte i sami pohađamo, ali ih i reklamiramo. Također se na našim susretima mogu kupiti karte, odnosno ulaznice za takva neka događanja. Uh-huh. Na samom početku sam rekao da ste i koordinatorica dramske sekcije. Kako izgleda priprema jedne drame? Evo. Od ideje do realizacije. Pa to je dosta zanimljivo. Dakle, moja sekcija broji 30 članova. Dakle, nazivlje ima 6 sekcija i članovi biraju koje će sekcije biti. Znači, u mojoj sekciji ima 30 članova. Mi svaki mjesec prije susreta imamo nekoliko sastanaka na kojima prvo iznosimo ideje za filmove i skečeve. I naravno, najbitnija je poruka što mi tim filmom ili skečem želimo dati mladima, to je sporučiti. Ništa, nakon što iznesemo ideje, odlučimo s čim bi išli i onda obično snimimo 2 ili 3 filma, neki skeč. I to obično, kako mi mladi nismo baš dobro organizirani, bude snimanje u zadnji čas i to, ali tako nekako najbolje ispadne. I onda, eto, par dana prije susreta se organiziramo, smislimo gdje ćemo snimati to i onda snimimo, imamo probe za skeč i onda to pustimo na samom susretu. Je li vam neko pomaže zapravo cijeloj toj priči od dramatizacije nekog teksta ili do nekog sinopsisa? Ne, to je sve nekako amaterski, mi to sve sami. Dakle, ima nas nekoliko koji smo baš
gorimo za to, zanima nas to, neki od nas smo zainteresirani i za tako glumu ili za režiranje i tako, i onda eto to nam je, kroz to uspijevamo te svoje interese ostvariti. Tako da je, to je sve na nekoj amaterskoj razini, ali naravno ima bivših nazemljaša koji se time bave profesionalno, oni nam uvijek uskoče u pomoć kad nam nešto zatreba. Možda još jedno pitanje, evo tu ste, mladi ste, dobre, pozitivna energija među vama. Što kada neko ima problem? E pa to je ono što je specifično za nazemlje. Mi volimo za sebe reći da smo jedna mala obitelj. Mi skupa, osim što naravno i molimo jedni za druge, stalno razgovaramo jedni s drugima. I predivno je što, eto, mi se neki ne znamo toliko dugo, otvoreni smo jedni prema drugima. Uvijek, znači, se otvoreno pita za pomoć, pa se sam osobom razgovara ako treba, ne znam ni ja, 2-3 dana bez prestanka. Ali mi imamo našeg duhovnika, Don Tomislava Bašića, koji je stvarno uvijek spreman za nas, i onda često razgovaramo s njim, snimamo duhovne razgovore i to, tako da on nam je jako bitna karika u tom duhovnom rastu. Znači, kroz jedan razgovor, kroz jednu intenzivnu, amo to tako reći, komunikaciju s osobom koja ima problem, problem tako bi je mogao biti rješiv. Naravno, i uglavnom su uvijek rješeni. Znači, ne samo razgovor, nego i djelovanje. Mi smo uvijek spremni tu jedni za drugog napraviti što god treba, jer mi se privatno družimo pored tih sastanaka koji su, vam reći, poslovne naravi. Mi se također družimo privatno i izvan toga. Članica ste Hrvatskog nadzemlja. Kako vaša sredina, kako vaša okolina, vaši prijatelji, znanci, obitelj, kako su reagirali, kako reagiraju na tu činjenicu? Pa nekako dobar dio, ajmo reći, koje moje obitelji to znaju svi za to i to, ali nisu jako upoznati. Ali ja ono polako pokazujem, uvodim ih u to, ali moji prijatelji to jako su onaj, pružaju mi veliku podršku, uvijek dolaze na susrete i to, tako da sviđa im se to što radim. Da, kako je zapravo danas u današnjem društvu biti jedna mlada u vjerskom smislu i smislu evangelizacije i angažirana osoba danas, kada zapravo vidimo sve ove izazove, pogotovo za mlade ljude, kada se na neki način mlade ljude nastoji smjestiti u nekakav začarani krug površnih užitaka unutar kojih zapravo oni ne mogu ili im se čak i ne dozvoljava da vide bit, da vide pravu istinu, da upoznaju sebe. Nego jednostavno je sve podložno nekakvom instant užitku i nekakvim paralelnim svjetovima koji zapravo ne donose ništa konkretno i nikakvu budućnost, tamo to tako reći. Pa rekla bih da je možda u početku teško dok se skroz ne prepustite Bogu, dok ne shvatite da jedina prava radost dolazi od njega. Sve cijelo vrijeme dok vi tražite to na nekim drugim mjestima, osjećate se ispraznom. I jednog trenutka kad vi spoznate da to dolazi od njega i kad ste se pronašli, dakle, u Bogu i njegove radosti, vama ne može niko ništa. Tako da nekad to zna biti izazovno, svjedočiti svoju vjeru u krugovima ljudi koji nisu toliko u tome, koji ne shvaćaju, ali mislim da je bitno ne nametati ništa, nego jednostavno svojim karakterom, svojim djelovanjem vidjeti da oni vide da to iz vas zrači i da u njima probudite želju za istim. Mislim da je to najbitnije. Dakle. Da, još bih vas pitao, kada govorimo o vjeri, kada govorimo o predatosti vjeri, najčešće se može čuti u javnosti, ja, naši mladi ovakvi, onakvi, ali ja zapravo vidim jako puno mladih ljudi koji su angažirani, koji jednostavno žude za vjerom, koji se povezuju, veliki skupovi, veliki koncerti koji najčešće u mainstream medijima skoro pa da nisu uopće spomenuti. Pa ja mislim da mlade ne bi trebalo kritizirati, jer evo samo da dođete na jedan naš susret gdje je 500-600 mladih, vidjet ćete koliko su oni željni toga. Samo im treba plasirati i dati zdravi sadržaj. Oni su željni zdravog sadržaja, nažalost nema ga toliko, ali evo nadam se da mi pridonosimo tome.
Eto ga, i za sam kraj, možda jedna najava nečega što nam je sad najbliže, a vezane za hrvatsko nadzemlje, pa da vidimo u čemu možemo uživati. Pa evo, znači 21. veljače imamo naš susret u Sjemeništu, dakle svjedočanstvo o Božjoj ljubavi u njegovom životu Alan Hržica, voditelj molitvene zajednice Srca Isusova u Zagrebu. Mislim da bi svi trebali doći poslušati kako je to kad Bog izravno djeluje u tvom životu. Eto ga, to se dogodilo njemu. Tako je, njemu i mnogima. I mnogima, mnogima. Drugima. Ja vam se ovom prilikom zahvaljujem na gostovanju i naravno želim što, evo, kao što ste i sami rekli, da ovoliko godina koliko do sad postoji hrvatsko nadzemlje, da još puno puta toliko tih godina bude unaprijed i da što više mladih bude. Evo, možda za kraj neka poruka i mladima. Pa evo, da istinsku radost uvijek pronalaze u Gospodinu, da se ne boje biti ono što oni jesu, kako ih je On stvorio i da prvo tako prihvate sebe i da gdje god odu šire njegovu ljubav. Eto, ne može biti ljepše. Za sve naše gledatelje, ja vam se još jedan put zahvaljujem na ovom gostovanju i ostanite takvi kakvi jeste. Hvala puno. Poštovani gledatelji, bila je to Marija Milinović, članica vijeća i koordinatorica dramske sekcije Hrvatskog nadzemlja i s njom zapravo, evo, završavamo ovo izdanje, ovu emisiju iz serijala Misao svijeta. Neka upravo ove misli koje je Marija proširila s nama i preko nas dođu i nađu, evo, nek uporište bar u jednoj duši. Ako smo jednu dušu osvojili, mislim da smo osvojili onda cijeli svijet. Još jedan put hvala lijepo. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Do idućeg susreta, lijep pozdrav i do gledanja.